Akademija Život i djelo Svete majke Tereze održana je sinoć u Osijeku. Akademiju je organizirala Nacionalna zajednica Albanaca Slavonije i Baranje, a predvodio je počasni konzul Albanije Basri Haliti. I mi kao albanska zajednica svake godine i ovdje u Osijeku pa i u Zagrebu obilježavamo dane kulture Svete majke Tereze. Akademije je nazočio i dekan Osječkog zapadnog dekanata, prečasni Ivica Rebić. Sam spomen na njezino ime, jer izgovor njezinog imena označuje njezinu veličinu, malena, a tako velika. Kažu, ona je rekla da je njezin život satkan od malih stvari ili osjetnica. To zapravo jest, život je mozaik, kao možda bismo rekli nekakva slika koja se blagim nanosom boje, jel da je kista na platno. Doživljava i oživljava po umjetniku. Tako je ona isto svoj život dala, nanijela, rekli bismo, ljudska srce ili ljudsku povijest, a mi sada živimo od toga. Prema popisu stanovništva u Osječko-baranjskoj županiji živi 850 Albanaca, u gradu Osijeku 470. Njihova integracija, kao i svih drugih nacionalnih manjina, važna je za dobrobit svih. Cilj je da nacionalne manjine u Osječko-baranjskoj županiji imaju svoj doprinos u razvoju našeg društva, što sigurno evo pažnju dobivaju, ali uvjeren sam i da ovaj dio koji je danas pripremljen vezano za rad i djelo majke Tereze, mislim da ona je žena koja je svojim primjerom pokazala kako se može pomoći onima koji su u potrebi, kojima treba pomoći, i evo taj njezin primjer trebamo svi slijediti. Majku Terezu 2003. blaženom je proglasio Papa Ivan Pavao II., a svetom ju je 2016. proglasio Papa Franjo.